Lika. Kraj prepun divnih pejzaža. Kraj gdje žive marljivi ljudi. Ponosni na svoju povijest. Ponosni na svoju mladost. Kraj predodređen za sreću i blagostanje svojih žitelja. Kad sam se rodio? Svi ćemo počrkati. Tute kad će biti euri i drugo. Komunjare kapitalista. Muda ću ti odrezati, užvaletnu ti ih staviti. Jeli, doktore, jesi ti to prijavio? Aj, ja prijavio. Živim u Minkenu. Šmijebati. Što mene sramot po selu, jeli? Krepala da Buda. Kino Lika.